Večeras u Dnevniku donosimo. Grad Karlovac nalazi se na vrhu ljestvice po izdanim građevinskim dozvolama. S početkom drugoga polugodišta sve osnovne škole učenicima osiguravaju besplatne obroke. Šumarska i drvodjelska škola Karlovac nabavila novi traktor. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Aktualni radovi u Karlovačkoj Zvijezdi posljednjih dana glavna su tema mnogih građana, ali i obrtnika koji se nalaze u njenom području. Danijela Peris, gradska pročelnica Upravnog odjela za gospodarstvo i poljoprivredu te turizam, osvrnula se na cjelokupnu situaciju. Radovi u Karlovačkoj Zvijezdi u tijeku su, a mnogi građani kao i obrtnici prošlog su tjedna iznijeli svoja mišljenja. Svjesni su da se radovi moraju izvojiti i da su potrebni, no ljudi se susreću s brojnim problemima. Danijela Peris, gradska pročelnica Upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu i turizam, osvrnula se na cjelokupnu situaciju. Svjesni smo situacije koja se događa unutar Šančeva gradske četvrti Zvijezda i što ona znači za poslovanje naših poslovnih objekata unutar gradske četvrti Zvijezda. Moramo svi u ovom trenutku biti strpljivi, imati malo razumijevanja, međutim ovi radovi znatno utječu na poslovanje naših obrtnika i poduzetnika u gradskoj četvrti Zvijezda, zbog čega smo i sazvali sastanak sa istima koji je održan 19.12. prošle godine, gdje smo htjeli saslušati njihove probleme, njihova stajališta vezano uz izvođenje radova u Zvijezdi. Također smo na taj sastanak pozvali i predstavnike vodovode i kanalizacije koji su glavni investitor ovog projekta i izvođače radova gdje smo svi zajedno porazgovarali. Trenutno je preko 90 aktivnih poslovnih subjekata, a na sastanak se odazvao njih oko 40. Glavni zaključak s tog sastanka je da poslovni subjekti traže pravovremenu informaciju o fazama radova na projektu kada će biti nedostupna vodoopskrba. Također, obrtnici žele znati koji će biti prometni pravci osigurani za njihovo poslovanje, za distribuciju i pristup njihovih klijenata u njihove poslovne objekte. Na sastanku se razgovaralo i o potrebi osiguranja parkirnih mjesta za same poslodavce, njihove zaposlenike i njihove klijente. Također osigurali smo svim poslovnim subjektima koji su na mailing listi, odnosno koji su i bili na sastanku, kontaktne osobe direktno u vodovodu i kanalizaciji kojima se mogu obratiti direktno za pomoć ili za javljanje bilo kakve situacije ili problema. A ovim putem također i pozivam sve poslovne subjekte da se obrati Upravnom odjelu za gospodarstvo, da iskažu svoje situacije ili probleme ili daju eventualno i nekakav prijedlog za to rješenje. Ono što ćemo mi nastojati ispred grada svakako iznalaziti rješenja kako bi poslovanje njihovo bilo čim manje ugroženo i što manje izazova imalo tijekom razdoblja izvođenja radova. Grad Karlovac je za 2023. godinu kroz sustav potpora osigurao sredstva kojima se nada da će moći pomoći svojim poduzetnicima, posebice unutar Šančeva gradske četvrti Zvijezde. U tim potporama, koje su inače redovite, ove godine bit će osigurana sredstva za sufinanciranje troškova energenata i troškove zakupa poslovnih prostora onih poslovnih subjekata koji posluju u poslovnim prostorima koji ne pripadaju njima. Prošle godine gradsko vijeće je donijelo i odluku o umanjenju visine zakupnina korištenja poslovnih prostora koji su u vlasništvu grada Karlovca, a za poslovne subjekte. Tako da vjerujemo da smo tu već na tragu nekakve pomoći našim poslovnim subjektima, a na dnevnoj razini ćemo i sa situacijama rješavati probleme. Svakako ćemo nastojati sa izvođačima i sa investitorima dogovarati koridore prolaska, distribucije, parkiranja i pristupa poslovnim subjektima. Vjerujem da ćemo sa strpljenjem i sa razumijevanjem na obostrano zadovoljstvo moći prebroditi ovo izazovno razdoblje izvođenja radova. Radovi su predviđeni na 3 godine i samo će budućnost donijeti odgovore na brojna pitanja građana, a posebice obrtnika koji su već lagano u pripremi da zatvore svoje radnje. Neki od njih ne vide izlaz pa su zaključali vrata svog poslovanja.
Vesna Ribar, pročelnica Upravnog odjela za prostorno uređenje i poslove provedbe dokumenata prostornog uređenja, iznijela je rezime rada u 2022. godini, kao i planove za 2023. Grad Karlovac nalazi se na vrhu ljestvice po izdanim građevinskim dozvolama, a digitalizirana je i cijela arhivska građa od 2015. godine. U prethodnoj godini Upravni odjel za prostorno uređenje i poslove provedbe dokumenata prostornog uređenja kroz sustav e-dozvole izdao je 1486 novih predmeta, a s 31.12.2022. godine riješeno je 1582 predmeta. Izdano je 215 građevinskih dozvola. Pročelnica Vesna Ribar navela je da je grad Karlovac u Republici Hrvatskoj na vrhu ljestvice po izdanim građevinskim dozvolama, odnosno po brzini i broju rješavanja predmeta u odnosu na broj djelatnika koji rade na tim poslovima. Ono što je bitno reći, znači prijava početka građenja je 188 prijava, što znači da je 188 investicija u prošloj godini i pokrenuto. Ono što ovaj odjel je zajedno sa Ministarstvom prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine pokrenuo, to je digitalizacija arhivske građe o kojoj smo već puno puta i govorili. Znači prvo smo dobili opremu kojom se opremili naši djelatnici kao što su printeri, skeneri i kompjuteri. I drugi dio je bio sama digitalizacija koja je odrađena započeta je u rujnu mjesecu i završena je sa 31.12. gdje je taj posao je radio Geodetski zavod iz Splita uz pomoć naših gradskih djelatnika i u tom periodu, znači u 2,5-3 mjeseca je digitalizirano 17.000 akata. Digitalizirana je cijela arhivska građa od 2015. godine do 2022. godine. Pročelnica Ribar dotakla se i drugog dijela odjela te je predstavila prostorno planiranje. Tu se prepoznaju dokumenti koji smo prošle godine usvojili na gradskom vijeću, to su urbanistički planovi uređenja Luščić zeleni kvart, zatim urbanistički plan uređenja športsko-rekreacijskog centra Korana, kojem bi u stvari zeleni kvart u planu urbana regeneracija i dijela Gaze. Tu su bivši vojni vrtovi koji bi kroz sada ove sljedeće aktivnosti koje planiramo bi pretvorili jedan moderan kvart sa zelenim predznakom te prethodi izrada urbanističkog plana uređenja Gaza u više faza razvoja. Preduvjet za realizaciju bilo koje ideje i bilo kojeg projekta je prostorno-planski projekt. Trenutno je 21 važeći prostorni plan. Dogodile su se još dvije privatne investicije pa su odrađena još dva urbanistička plana uređenja. Urbanistički plan uređenja pivovare i urbanistički plan uređenja zone Gornje Mekušje 2A faza. Radi se i na projektu preduvjet za izradu urbanističkog plana i uređenja Borovin kupa. Tijekom prosinca završeno je javno savjetovanje i određen je jedan preduvjet za izradu samog plana i razvoja dijela kvarta Borovin i dijela kvarta Gradska četvrt Dubovac. Nakon svih tih analiza koje su odrađeni i kroz javno savjetovanje smo dobili jako veliki broj prijedloga, primjedbi od samih građana, što je javno savjetovanje bio preduvjet da se čuje šta građani smatraju da je prioritetno za razvoj tog kvarta. Grad je sa jednom inicijativom krenuo, a to je bio centar za životinje, međutim, evo kako je gradonačelnik rekao, slušat će se znači mišljenje ne samo struke, već će u principu biti ono što ljudi žele i da će građani tu dati onu završnu riječ. Mi sada radimo samo izvješće i prijedlog je da se temeljem utvrđenih primjedbi pripremi završni izgled elaborata gdje bi ovi sadržaji koji su bili predviđeni bi izašli iz tog. Znači centar za životinje ne bi se više nalazio u samoj podlozi ovog elaborata, za njega bi se tražila neka nova lokacija. Ovdje bi se radili oni sadržaji koji su i definirani, vrtić i starački dom, objasnila je Ribar. Planira se razmatranje dokumenta na sjednici u veljači 2023. godine, izvješće o stanju prostora i dokument praćenja stanja u prostoru. Dobit će se slika o prostornim pokazateljima, demografskoj strukturi, socijalno-gospodarskoj strukturi, razmještaju i gustoći naselja, podaci o korištenju zemljišta i o infrastrukturi.
Karlovac ide prema zelenim i pametnim rješenjima za razvijanje grada. Jedan u nizu radova i projekata je i postavljanje LED javne rasvjete. Tim je projektom planirano smanjenje instalirane snage za oko 60%, a time i smanjenje potrošnje električne energije za oko 70%, što bi po sadašnjim cijenama značilo uštedu od oko 3,5 milijuna kuna godišnje. Sva dokumentacija za novu javnu nabavu je gotova, odluka je da idemo na ESCO model. Ja vjerujem da ćemo mi u ožujku imati već nabava, odnosno taj proces će biti gotov. Isto tako, negdje do polovice 24. bi trebalo, znači, zamijeniti oko 9000 rasvjetnih tijela i 70% bi bila ušteda, s obzirom da se ide na LED rasvjetu. Tijekom prosinca brojne vozače zbunila je nova regulacija prometa na brzoj cesti i to u traci iz smjera Turnja prema Karlovcu. Neki su pomislili kako je riječ o radovima koji se vežu na zaobilaznicu Turnja, no tome nije tako. U tijeku je obnova, ali ispod nadvožnjaka, kazali su nam iz Hrvatskih cesta. Predviđeno trajanje radova je do 31. siječnja ove godine. U sklopu radova aglomeracije na izgradnji kanalizacijske i obnovi vodoopskrbne mreže u naselju Gornje Mekušje nastupa privremena regulacija prometa u Mekušanskoj cesti. Promet se odvija na izmjeničnim propuštanjem vozila ručnom odnosno semaforskom regulacijom. Očekivano trajanje je do 30. lipnja, poručuju iz Vika. Također izvođač započinje pripremne radove u dijelu državne ceste D1 u Zagrebačkoj ulici. Za sav promet zatvara se njezin dio od križanja sa bočnom Zagrebačkom ulicom do križanja sa ulicom Banija u poslovnoj zoni. Promet se preusmjerava sa Zagrebačke ulice na bočnu Zagrebačku unutar poslovne zone do križanja sa ulicom Banija i natrag na Zagrebačku. Kada će se izvoditi radovi na samom križanju Zagrebačke sa bočnom Zagrebačkom ulicom, promet će se odvijati jednim trakom na izmjeničnim propuštanjem vozila. Očekivano trajanje radova na ovoj dionici je mjesec dana. Često spominjana tema ovih dana je zaokruživanje cijena. Malo neobičnu situaciju možemo zateći na Karlovačkoj tržnici, gdje je parking sa jedne strane nešto skuplji od onoga na suprotnoj. Zašto je tomu tako, rekao nam je direktor tržnice Niko Pervan. Pa mi smo zaokružili na 70 centi, ali mi nismo u mogućnosti 1 i 2 euro cent vraćati, jer imamo tehnološki tako napravljen naš naplatni uređaj. To je razlika od 26 do 7 lipa, ja to ne vidim nikakav problem. S obzirom na infrastrukturu našeg parkirališta koje je zatvoreno, koje je uloženo puno novaca, mislim da neko ko je samo povukao crte i tu organizirao parkiralište, mislim da mi imamo puno pravo da takvu cijenu i možemo. Ostalo ne vidim razlog zašto mi ne možemo formirati cijene po ovoj slobodnom tržištu. S početkom drugoga polugodišta sve osnovne škole na području Karlovca svojim učenicima osiguravaju besplatne obroke. Kako su se škole prilagodile, što su trebali osigurati i kako će ovo provoditi, saznajte u prilogu. Karlovačke škole su spremne. Pripremile su obroke za svu djecu, ali i prije ove vladine mjere karlovačkim mališanima u školama su bili pripremani obroci, kazala je tako nadležna pročelnica Draženka Sila Ljubenko. Naše škole, evo vidjet ćete i danas, su spremne. Svakako nam je važno da sad ovaj trenutak iskoristimo da još bolje damo svi skupa od sebe i unaprijedimo prehranu u školama. Škole evo će pripremiti dodatno još i već jesu i kupili neku dodatnu opremu koja mi je bila potrebna, samo da zadovoljimo sve učenike i da zaista se prehrana u karlovačkim školama odradi na najbolji mogući način. Škole same određuju svoje jelovnike, ali se i međusobno dogovaraju. Školski jelovnici moraju biti dostupni roditeljima na oglasnim pločama. Problema neće biti ni u matičnim, ni u područnim školama.
Do sada smo također obroke pripremali i vozili u područne škole i u ovom trenutku ne vidim neke veće probleme. Ukoliko bude nekih poteškoća, mi ćemo ih zajedno s našim školama organizirati i rješavati, jer za provedbu ove odluke zajedno smo zaduženi i škola i svi osnivači, tako da sve što bude eventualno zapelo, sve ćemo to zajedno rješavati. Provjerili smo kako su se novoj mjeri prilagodili u osnovnoj školi Braće Seljan, koja broji 311 učenika. Svi učenici jedu u prostoru izgrađenom 2012. godine, a s obzirom na to da je riječ o jednosmjenskom radu, uvedena su dva velika odmora. Jedan za razrednu, drugi za predmetnu nastavu. I bez ove mjere vlade i odluke koju pozdravljamo, naši učenici imaju uglavnom tri obroka topla tjedno. Postoji povjerenstvo u školama koje uz koordinaciju osnivača preporukama, znači i nutricionista i svih ostalih, slaže taj jelovnik i odgovorno je za njega. Pokušamo napraviti u izradi jelovnika ono što je hranjivo, što je djeci zdravo, koji puta napravimo i ustupak za ono što oni vole, jer znamo kakve su ove naše nove generacije. Ova mjera sa sobom je donijela i potrebna dodatna ulaganja, pa su tako i u ovoj školi značajna sredstva uložena u kuhinju. Imamo kuhinju koja, mogli bismo reći, prostorno ne zadovoljava sve te uvjete, ali eto, i grad je izišao tu u susret i bio je i preraspodjela i rebalans da se na neki način naša škola pripremi za sve to. Kupili smo i novi hladnjak za potrebe namirnica, kupili smo fritezu, uzeli smo dosta tog inox posuđa koje je potrebno, jer ponekad kad je kuhano za jednu i za drugu smjenu ne može se posuđe oprati, i prošle godine novu perilicu, suđericu, tako da trudimo se osiguravati uvjete što je moguće bolje. Koliko će se djece stvarno hraniti, znači se tek idući tjedan. Šumarska i drvodjelska škola Karlovac neprestano ulaže u nove alate kako bi poboljšali praktičnu nastavu svojih učenika. U suradnji sa Karlovačkom županijom kupili su novi traktor koji će pomagati učenicima u izvođenju školske prakse u školskom arboretumu. Šumarska i drvodjelska škola Karlovac obogaćena je za jedan alat više koji će pomoći učenicima u stručnim predmetima. U suradnji sa županijom kupljen je novi traktor koji će služiti za potrebe arboretuma i praktični dio nastave drvodjelskim tehničarima. Današnje okupljenje smo sazvali iz toga što smo kupili vrlo važno sredstvo za obrazovanje naših učenika, šumarskih tehničara. Naime, šumarski tehničari, znate i sami da rade po šumi, izvlače drva, rade različite radnje u šumi i tako dalje. A iz tog razloga smo i kupili taj traktor uz pomoć županije, našeg osnivača. Vrijednost investicije samog traktora je bila 350.000 kuna, od toga je županija sudjelovala sa 250 i škola sa 100.000 vlastitih prihoda. Traktor je kupljen sa performansama od 90 konja, što bi trebalo zadovoljavati naše potrebe za obrazovanje naših učenika. Traktor je nastavno-didaktičko sredstvo neophodno za kvalitetno izvođenje praktične nastave. Karlovačka županija sustavno brine o standardu svojih škola. Naglasit ću ovdje posebice kada je riječ o strukovnim školama koje nakon završenog da li trećeg ili četvrtog razreda daju kadar koji je gospodarstvu itekako potreban. Traktor će osim učenicima služiti i školi za održavanje velike površine arboretuma od 16 hektara. Školski arboretum je od izuzetne važnosti za građane, jer kao velika zelena površina usred grada često okuplja šetače i rekreativce. Učenici u sklopu praktične nastave obrađuju arboretum u kom naši sugrađani uživaju. Na čelo knjižnice Ivan Goran Kovačić zasjela je Kristina Čunović. Nova ravnateljica najavila je ambiciozan plan. Osim što će knjižnica biti informacijsko središte zajednice, u svojim programima koji će tek krenuti u centru pažnje bit će ranjive skupine poput djece, manjinskih skupina, žena u nepovoljnom položaju. Razvijat ću knjižnicu kao informacijsko središte zajednice. Razvijat ću je također u smjeru inovativne knjižnice, zelene knjižnice, u smjeru matične knjižnice, koja je zadužena za razvoj narodnih i školskih knjižnica,
i zajedno sa svojom službom, županijskom matičnom razvojnom službom. Razvijat ćemo usluge u okviru Središnje knjižnice Slovenaca u Republici Hrvatskoj, radit ćemo na novom vizualnom identitetu knjižnice i promovirati usluge u zajednici. Također poticat ću izdavaštvo, osobito izdanja u elektroničkom obliku i raznu digitaliziranu građu. I radit ćemo na tome da završimo naš veliki dvogodišnji projekt Čitanje je važno, uključuje nas snažno, koji financira Europski socijalni fond i Ministarstvo kulture i medija. Svjetski dan smijeha obilježava se čak dva puta godišnje, danas 10. siječnja i 2. svibnja. Siječanj je mjesec poznati po post-blagdanskoj depresiji, pa je zanimljivo da je baš današnji dan odabran kao dan smijeha. Inače, Hrvati su među najnesretnijim narodima u Europi, a tomu u prilog ne ide statistika koja kaže da se odrasli nasmiju samo 17 puta dnevno. Pitali smo doktora Igora Salopeka koji su sve benefiti smijeha na naše mentalno zdravlje. Danas je Svjetski dan smijeha. Osim današnjeg dana, smijehu je posvećen i 2. svibnja. Ovaj dan obilježava se od 1998. godine kada je u Indiji pokrenuta inicijativa koja se vrlo brzo globalno raširila. Popularnosti ovog dana pomogle su spoznaje o blagodatima smijanja za prvenstveno mentalno, a potom i tjelesno zdravlje. Koliko je smijeh važan, svjesni su i naši sugrađani. Uvijek sam dobre volje, osim kad me neko naljuti, onda više nisam dobre volje, ali onda brzo se ja razljutim i onda... Recite mi, jeste znali možda da je danas Svjetski dan smijeh? Jesam. I kakvi ste vi po tom pitanju ovo sad, s obzirom na situaciju? Vesela. Ja sam uvijek vesela. Bez obzira na ekonomiju trenutno? Bez obzira. To mi je moto, ono, da preživim. Ko? Recite mi, jeste znali da je danas Svjetski dan smijeha? Je. Kakvi ste vi po tom pitanju? Jeste dobre volje, deprimirani? Kako jeste sad s obzirom na situaciju? Ja sam obično svaki dan dobre volje. U mirovini. Znate da je to važno, ostati dobre volje u ovim vremenima? Pa, zdrav sam, imam dobru mirovinu, onda je sve u redu. Zato. Neki su manje optimistični, ali svejedno zadržavaju vedar duh. Jeste znali možda da je danas Svjetski dan smijeha? Ne. Kako ste vi po tom pitanju smijeha, veselja? Ha, sve se manje smijemo. Ne znam šta bi vam rekao. O Svjetskom danu smijeha i smijanju kao terapiji pitali smo Igora Salopeka, voditelja Integrativnog centra mentalnog zdravlja. Tak ja bih volio da ne postoji jedan dan smijeha u godini, ja bih volio da zaista postoji svaki dan u godini da je dan smijeha. Zapravo smijeh je nevjerojatno koristan za mentalno zdravlje, smijeh koristimo, kažemo u psihijatriji, u psihologiji kao obrambeni mehanizam i to je izuzetno zreli obrambeni mehanizam i strategija suočavanja sa životnim poteškoćama, ukoliko je na neki način ipak začinjena i smijehom i humorom, je nešto na što želimo svakako potaknuti i naše pacijente, ali evo i naše gledatelje. Terapija smijehom funkcionira tako da je to zapravo jedna vrsta pomoći ljudima koji imaju psihičke poteškoće, koji zapravo ih se potiče i da se na silu smiju u tako kontroliranim uvjetima, a onda uz pomoć s jedne strane zrcalnih neurona koje svatko od nas ima u našem mozgu gdje zrcalimo lice drugog čovjeka, a s druge strane stimulirajući putem mimične muskulature, dakle muskulature lica i naš središnji živčani sustav, šaljemo poruku našem mozgu da psiha može biti bolje. I evo, terapija smijehom nešto što možemo apsolutno koristiti kod ljudi koji imaju različite psihičke poteškoće, a naravno prije svega oni koji su depresivni, koji su anksiozni. Iako postoje statistike da su Hrvati među najnesretnijim narodima u Europi, to je dosta varijabilan podatak. Činjenica je da su depresije i samoubojstva zastupljenije u sjevernim krajevima, što se često povezuje s manjkom sunčanih dana. Iako ekonomske prilike nisu povoljne, Hrvati svejedno pronalaze razloge za smijeh i opuštanje kao što smo vidjeli kod naših sugrađana. Proljetne temperature usred zime prerano su izmamile pčele iz košnica. Cvate ljeska već unose pelud pa su i matice mnogo ranije počele nositi jajašca. Sve će biti dobro ako ne nastupi dugotrajna hladna zima. Topla zima i buđenje pčela utjecati će i na urod meda i pčelinjih proizvoda. U odnosu na prošlu godinu situacija se ponavlja.
I prošle godine u ovo vrijeme bila temperatura nekih 18 stupnjeva, 16-18, vrijeme koje nije predviđeno za ovaj dio godine i vrijeme koje je potrebno pčeli za mirovanje. Dakle, sječanske temperature su već izmamile naše pčelice van. U prirodi se već sve probudilo, vegetacija je krenula, ljeska je procvjetala, prvi jaglaci su se javili i pčela ne razumije da je kalendarski zima, ona naravno svojim instinktivnim nagonom kreće u potragu za prvim peludom. Trenutno vodeći rukometaši Hrvatskog rukometnog kluba Karlovac u prvoj Hrvatskoj rukometnoj ligi Jug jučer su počeli sa pripremama za drugi dio prvenstva. Ambicije su velike, a s obzirom na uspjeh u jesenskom dijelu prvenstva, ništa drugo osim osvajanja prvenstva se niti ne očekuje. Efikasni rukometaši Hrvatskog rukometnog kluba Karlovac, koji su osvojili titulu jesenskog prvaka prve Hrvatske rukometne lige Jug, jučer su u školskoj sportskoj dvorani Mladost na Rakovcu počeli s pripremama za drugi dio prvenstva. S 10 pobjeda i samo jednim porazom, rukometaši su otišli na kratku zimsku pauzu, a od jučer su tu novi izazovi. Imali ste relativno kratku pauzu, slijede vam pripreme. Koliko će pripreme trajati? Pa pripreme će trajati jedno... Ne znam točno sad kad počinje liga, ali krajem drugog mjeseca, sredinom drugog. Tako da imamo dosta vremena sada za igrace i polako ćemo mi to odraditi. Jesu li svi dečki na okupu, imali ozlijeđenih? Pa evo sad sam tek došao da vidim, mislim da su svi tu, ozlijeđenih nema, tako da svi bi trebali biti od početka tu. A neke nove prinove u klub? Mislim da tog za sada neće biti, bar koliko ja znam, to morate pitati upravo. Velike su ambicije, veliki su planovi, očekuješ li da možete postići ono što ste i zacrtali? Pa ne da možemo, nego moramo to postići, jer realno mi smo favoriti tu za prvo mjesto i nemamo se mi tu šta previše zamarati s drugima. Mi idemo na prvo mjesto, mi jesmo trenutno prvi i to je to. Rukometaši će jednim dijelom imati kondicijske pripreme, a ubrzo slijede treninzi s loptom. Same detalje u redovima seniora otkrio je Miodrag Višnjić, pomoćni trener Hrvatskog rukometnog kluba Karlovac. Počinjemo sa pripremama za drugi dio sezone. Sve cijele pripreme ćemo odraditi u Karlovcu, sportskoj dvorani i u fitness centru tu u Karlovcu. Za sad imamo dogovorene dvije prijateljske utakmice. Jedna je oko 21. protiv Sesveta. Imamo 28. memorijalni turnir Pržo, gdje ćemo imati još dvije utakmice. I početkom drugog mjeseca bi nam trebalo doći Krka Novo Mesto, jer slovenski prvoligaš, jedna jako dobra ekipa, znači za neki konačni test. U međuvremenu može se dogovoriti još možda koja prijateljska utakmica, ali to je neki okvirni plan za sad, čem bi trebali prema kojem ćemo se ponašati. Tako da većina priprema će biti ovdje, sa trenerom za fizičku pripremu. Vrlo brzo ćemo prijeći na loptu, jer mislim da dečki nisu puno izgubili, imali su svoj neki plan i program rada, tako da ubrzo ćemo sve vidjeti kako ćete izvaditi. Ambiciozni rukometaši vjeruju u uspjeh, a s obzirom na dobar igrački kadar, ništa drugo osim prvog mjesta se niti ne očekuje. Gotovo cijelu jesen svi ljubitelji rukometa uživali su u sjajnom izdanju karlovačkih rukometaša, a na osnovu dobrog plana i programa sluti se i odlično proljeće u nadi da će titula prvaka pripasti upravo njima. Pretežno sunčano, ponegdje sa umjerenom naoblakom. Oblačnije uglavnom na krajnjem istoku, moguće još i uz slabu oborinu. Ujutro na kopnu lokalno moguća magla. Vjetar većinom slab, u Slavoniji i Baranji do sredine dana umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu slaba i umjerena bura i sjeverni vjetar, na otvorenome moru i sjeverozapadnjak, ponegdje i jaki. Najniža jutarnja temperatura većinom od -5 do 0 stupnjeva, na istoku i unutrašnjosti Dalmacije do 3 stupnjeva, a na Jadranu od 3 do 8 stupnjeva. Najviša dnevna temperatura od 4 do 9, na Jadranu od 9 do 14 stupnjeva.
Voziti će se po mjestimice mokrim i skliskim kolnicima zbog niskih jutarnjih temperatura na cestama unutrašnjosti, Lici i Gorskom kotaru moguća je poledica. Vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama te održavaju sigurnosni razmak između vozila. Zbog veće gustoće prometa moguća je usporena vožnja osobito u jutarnjim i poslijepodnevnim vršnim satima na gradskim cestama i obilaznicama. Na pojedinim graničnim prijelazima sa Bosnom i Hercegovinom te Srbijom moguća su duža čekanja u putničkom i teretnom prometu, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.